S izuzetkom onog nesretnog Galaxy Note 7 koji je bio takav da se volio samo zapaliti tamo negdje na zapadu, Samsung nas od 2011. na ovamo oduševljava vrhunskim Galaxy Note uređajima opremljenim najboljom digitalnom olovkom na svijetu. Uređaj je to koji puca na sve Samsung fanove, ali i na sve one koji sebe smatraju produktivcima i naprednim korisnicima. Sve do lani Samsung je godišnje nudio jedan Galaxy Note, čime se on isticao u moru pametnih telefona, ali se isticao i u Samsungovoj ponudi premium telefona. Lani su po prvi put ponudili dva modela, Galaxy Note 10 i Galaxy Note 10+. Mnogi su pritom negodovali jer smatraju da Galaxy Note mora biti samo jedan, a Samsung je uzvratio predstavivši još jedan Galaxy Note 10 Lite. Ove godine ponovno imamo dva Galaxy Note modela sa nešto malo različitim imenima, ali i sa puno više razlika u specifikacijama. Ove godine šampionsku titulu nosi Galaxy Note 20 Ultra, a ovaj u mojoj ruci kojim se bavim proteklih tjedan dana zove se Galaxy Note 20, obični recimo to tako. Za tih 300 eura manje ovaj slabiji Note 20 nudi slabiji zaslon, slabije kamere, slabiju bateriju, slabiji S Pen, slabije kućište, slabiju memorijsku konfiguraciju, svašta nešto slabije. Pa se mnogi pitaju čemu uopće Galaxy Note 20, jer nije baš namijenjen i onima koji žele kompaktni Galaxy Note, kao što je bio lani Galaxy Note 10, jer ovdje je sad opet riječ o prilično velikom telefonu. No da nije sve po pitanju Galaxy Note 20 tako loše ili crno, pokušat ću vam dokazati ovom današnjom recenzijom, pa ako ste oko bacili na njega ili jednostavno nemate pametnijeg posla, ostanite s nama i pogledajte video. Ok, pa kao što rekoh u uvodu, u pogledu dizajna, odnosno gabarita, Galaxy Note 20, ovaj obični, se od Ultra ne razlikuje previše u smislu da nije puno manji. Dok Ultra nudi veliki 6,9-inčni zaslon, ovaj nudi također veliki 6,7-inčni zaslon. No taj zaslon je prije svega posveravan, dok je onaj na Galaxy Note 20 Ultra zakrivljen, pa će se ovaj ravni nekima svidjeti i više. Rekao bih da je ovdje ovaj okvir ekrana nešto malo uočljiviji, no na Ultri, no nije strašan kao što i sami vidite. Ono što je definitivno veće i primijetilo bi se da je do njega sad ovdje Note 20 Ultra je punch hole rupice selfie kamere koja je ovdje uočljivija, jednostavno je veća. Zašto je morala biti veća ne znamo, vjerojatno su je namjerno napravili takom da bi Ultra izgledala bolje. Ono gdje je Samsung ove godine diferencirao Note 20 od Note 20 Ultra jesu i materijali. Naime, oba dijele ovaj nekakav lijepi metalni okvir na kojemu su otvori i gumbi na standardnim mjestima za Samsungove telefone. Dakle, imamo sve što je tu klasično. Ono što ste vjerojatno već do sada primijetili je da je S Pen premješten sa ove desne strane na lijevu. Nekima zgodnije, nekima manje zgodno. Meni recimo kao dešnjaku nešto manje zgodno, no Note je uvijek bio telefon koji se koristi sa dvije ruke, pa onda ćete se valjda i na to naviknuti. Ono što je drugačije jesu leđa uređaja. Ovdje prekrivena plastikom, odnosno polikarbonatnim poklopcem koji ruku na srce izgleda zaista lijepo i pod prstima tako fino hrapavo napravljen, lagano hrapavo mat, da imate dojam da se radi o nekakvom brušenom aluminiju, a ne plastici. Na Ultri je staklo i straga i sprijeda, tako da mogli bismo kazati da je ovo čak i izdržljiviji. Ovdje prednjicu prekriva Gorilla Glass 5, u ruci Note kao Note, velik, visok, ja njime mogu baratiti jednom rukom, Samsung je tu olakšao korištenje spuštanjem zavjese s obavijestima, uklizavanjem izbornih s aplikacijama i sl. No da ga ima komad, ima. Lijepo je što na leđima ta grba njegove trostruke kamere ne strši onoliko puno koliko strši na Ultri. Vidjet ćete kad mi ovih dana Ultra stigne na test kako je to komadina grbe preko koje se telefon ono fino klati i klacka. Gore na vrhu nalazi se ladica za dvije nano SIM kartice i ne prima micro SD kartice, dok Ultra prima, pa je to također jedna bitna stvar za naglasiti. Dakle, ni jedan ni drugi nemaju 3,5 mm audio jack, ali ovaj prima microSD kartice za proširenje interne memorije. Ovdje inače 256 GB, pa ne vjerujem da će vam trebati više. Jedan i drugi model imaju stereo zvučnike, jedan tu, jedan poviše tu zaslona i vjerujem da su otprilike slični u kvaliteti i glasnoći, no u to ćemo se uvjeriti uskoro. Dakle, Galaxy Note 20 izvana izgleda ovako, za mnoge na prvu neprimjetna razlika između njega i Ultre, no razlika svakako, kao što ste vidjeli, ima. U uvodu smo rekli da je zaslon Galaxy Note 20 slabiji od onoga na Ultri, slabiji je u smislu da je nešto malo manji, to ne znači nužno da je loše, ali je niže rezolucije i niže stope osvježenja. Dakle, ovdje imamo standardnih 1080x2400 piksela, 20:9 je omjer stranica, 393 piksela po inču, zaštićen Gorilla Glass 5 staklom, podrška za HDR10+ i Always On display. Dakle, sve lijepo. Razlika je u tome što ovaj zaslon posve ravan, što će se mnogima i svidjeti, i meni osobno se to čak i više sviđa, čak je nekako malo prirodnije s obzirom na to da po njemu pišete olovčicom. Naravno, oba podržavaju S Pen olovke i pisanje po zaslonu, oba podržavaju Always On koji je po meni do sad najbolja implementacija Always On zaslona na tržištu smartfona, Samsung to radi najbolje, tako da tu nemam što zamjeriti. Tu nižu stopu osvježenja ćete vjerojatno primijetiti tek u direktnoj usporedbi, no kao što znate na Ultri, ako se prebacite na 120 Hz, onda ćete spustiti rezoluciju na Full HD, dakle ne možete koristiti onu punu QHD. Čitljivost pod kutom odlična, čitljivost vani na otvoreno također, svijetao je zaslon jako, jedan od najboljih na tržištu, a da bi bilo ljepše da ima makar 90 Hz osvježenje, bi. Na tom ćete zaslonu, unatoč toj nešto nižoj rezoluciji i nižoj stopi osvježenja, jednako lijepo uživati u Netflixu, YouTubeu, video sadržajima, igricama, surfanju internetom i sve ono što volite raditi na vašem telefonu. Prijeda u ovoj rupici koja je na Note 20 obično značajno veća i očljivija, nalazi se apsolutno ista kamera kao na Galaxy Note 20 Ultra. Riječ je o 10 megapikselnoj f2.2 širokokutnoj selfie kameri sa dual pixel faznim autofokusom i podrškom za 4K video zapise. Tom ćete kamerom snimiti vrlo dobre selfie fotografije, one live focus bokeh portrete, ali i vrlo kvalitetan video. Na leđima u ovom modulu trostruke kamere nemamo onu 108 megapikselnu kakvu fura Galaxy Note 20 Ultra. Ovdje glavnu riječ vodi 12 megapikselna f1.8 kamera, širokokutna sa dual pixel faznim autofokusom i optičkom stabilizacijom. Potom imamo 64 megapikselnu telefoto kameru koja dolazi sa otvorom lende f2.0. Nudi trostruko hibridno povećanje, ima fazni autofokus i optičku stabilizaciju. I treća nam je ostala 12 megapikselna f2.2 ultra wide kamera sa pikselima veličine 1.4 mikrona, nažalost bez optičke stabilizacije i bez autofokusa. Tim ćete kamerama moći snimati i 8K video zapise pri filmskih 24 sličica u sekundi, ali naravno i odlične 4K video zapise do 60 sličica u sekundi, kao i super cool slow motion i hyperlapse video zapise. Video kamera stabilizira kombinacijom žiroskopskog EIS-a i OIS-a, odnosno optičke stabilizacije. Tučelje kamere ove godine Samsung je dodatno osvježio nekakvim novotarijama. Tu klasično imate veliku tipku okidača, ovdje birate između širokokutne, standardne i ove telefoto kamere i onda vam tu nudi s ove strane 2x, 4x, 10x, 20x i do 30x digitalno hibridno povećanje, pa što ćete s tim snimiti, snimit ćete, do nekih 10x je to recimo prihvatljivo i posve u redu. Po pitanju telefoto kamere Ultra bi definitivno trebala biti bolja. Tu se sad nižu režimi snimanja i onda sad tu uletite u ovaj noćni način. Noćni se, koliko sam primijetio, uključuje sam po sebi. On kad zaključi da nema dovoljno svjetla, on to odradi. To ćete primijetiti na tipki okidača koja se promijeni u onu nekakvu ikonu mjeseca i dok snima to primjećujete. Nudi nam fokus uživo u fotoaparatu, video fokus uživo također zamućuje pozadinu iza onoga koga snimate. I onda tu možda i najzanimljivije za ove videografe je profesionalni videozapis koji onda tu nudi ručne kontrole svačeg nečega, između ostaloga, dakle i osjetljivosti, otvora blende, balansa bijele boje itd., a nudi nam i opciju kontrole mikrofona možete birati hoćete li koristiti samo mikrofone s prednje strane, hoćete li koristiti samo sa stražnje strane, ovisno dakle što snimate. A ako vi snimate nešto tamo s one strane, a vi ste ti koji govore, bolje je usmjeriti mikrofone na prednju stranu pa ćete se vi bolje čuti. Može biti omni, dakle da snima sa sviju strana, a ove gore dvije ikonice koje su sad tu zasjenčene nam govore da možemo priključiti eksterne mikrofone putem USB-C-a ili Bluetootha, što će videografima zaista puno pomoći. Ovdje vidite i nivo zvuka kojih se snima. Ono gdje je Samsung pogriješio jest što ovaj profesionalni videozapis nije omogućio i na prednjoj kameri, jer to bi sve blogere apsolutno oduševilo. U kvalitetu fotografije i videozapisa uvjerite se iz galerije koja se eto vrti već u pozadini. Ovim se telefonom bez ikakve dvojbe mogu snimiti vrhunske fotografije u raznoraznim uvjetima. U onim uvjetima najmračnijeg mraka i slabog osvjetljenja pomoći će vam i taj noćni režim, kao što rekao, čak se on uključuje i automatski, no možete ga uključiti sami po potrebi kad to poželite. U stanju je snimiti dosta dobre portrete sa zamućenom pozadinom, a u nastavku se uvjerite i u kvalitetu video zapisa. Kako vas pozivam da pročitate moju pisanu recenziju na smartphonehrvatska.com, jer tamo ćete pronaći link na hrpu fotografija u onoj punoj kvaliteti, pa onda možete piksel pipati koliko vas volja. Istovremeno i usporedno snimamo Huawei Mate 40 Pro i novim Galaxy Note 20, dakle ne Ultra nego običnom 20-icom u 4K rezoluciji pri 30 sličica u sekundi. Sad ćemo vidjeti malo kakva je stabilizacija u pokretu. Sad izbliže ga. Galaxy Note 20 i prednjom kamerom snima 4K video zapise i pri ovih glatkih 60 sličica u sekundi. I onda to u pokretu izgleda ovako, na ekranu izgleda super. Koliko će biti dobro u kompjuteru, reći ćete vi meni. Sa softverske strane Galaxy Note 20 kao i Ultra vrti Android 10 preko kojega Samsung instalira svoje One UI 2.5 korisničko sučelje. Taj One UI 2.5 već je softverskom nadogradnjom sletio i na Galaxy S20 uređaje od ovog proljeća, tako da ćete te slične stvari dobiti i tamo. Samsungovo sučelje kao Samsungovo sučelje nam je poznato, ili ga volite ili ga ne volite. Definitivno jedno od najkompleksnijih, ali i najdorađenijih korisničkih skinova na Androidima trenutno. Svakako moram istaknuti i to da je Samsung obećao 3 velike nadogradnje ovih Galaxy Note uređaja, ali i S20-ica, tako da bi oni trebali dobiti Androide sve do Androida 12, ako ne i 13. Tako da to je super. Samsungovo korisničko sučelje na Note 20 je pod prstima uglavnom glatko. Ima tu povremeno nekakvih manjih trzuckavica koje će, vjerujem, biti ispravljene budućim softverskim nadogradnjama. Dakle, ovo nešto malo animacije kao da šteknu, ja ne znam jel to vidim samo ja ili vidite i vi, no svakako ja mislim da se tu da nešto još malo poštelati. Ovako vam izgleda multitasking, dakle koristimo navigacijske geste umjesto navigacijskih tipki, podržana je prilično velika prilagodba izgleda korisničkog sučelja temama. Naravno imamo i dark mode kojega nam je vrlo lako uključiti kad poželite ili onako da se on uključuje kad je za to vrijeme, dakle kad padne noć. Tako da sve to skupa izgleda prilično lijepo i dobro. Zaslon je prostoran, lijep i velik, zvučnici su dosta dobri, slušalice se priključuju na USB-C, tako da ćete na ovom Galaxy Note 20 uživati u multimediji. Zvučnik je jedan tu dole, drugi je ovaj, zapravo slušalica poziva poviše zaslona, surađuju i pružaju poprilično dobar zvuk. Kako zvuče ti zvučnici Galaxy Note 20 čućete sada. Pojačat ću za vas do kraja, kao i obično. Kad se to razvuče preko zaslona, izgleda ovako. Dakle, imate zvuk koji, vidite, ne mogu ga prigušiti. Dakle, zvuk odavde i zvuk odavde. Na stolu. Uz standardne Googleove aplikacije kojih je tu cijeli pregršt, pronaći ćete i dobar paket Samsungovih aplikacija, no nema toga tu nešto pretjerano previše. Dakle, imate ove SmartThings za upravljanje Samsungovim uređajima u kući, moje datoteke, Samsungov odličan web preglednik, Galaxy Wearable za uparivanje sa ovakvim njihovim nosivim gadgetima, Samsung Health, Bixby asistent i slične stvari. Sve ostalo što vam treba pronaćite u trgovini Play. Trgovinu Play Samsungovi telefoni imaju, tako da tu nema nikakvih problema. Ironično je da ono po čemu su Galaxy Note 20 i Note 20 Ultra praktički identični je ono što vas u principu ponajviše i smeta, barem tako se da zaključiti iz komentara vaših, ali i komentara drugih po internetu. To je naime pogonski čip. I Ultru i Note 20 pokreće Exynos 990 na ovim našim prostorima, dok tamo na zapadu Galaxy Note 20 seriju pokreće novi Snapdragon 865+, koji je prema mnogim testovima bolji, brži, učinkovitiji od ovoga. U zbilji, dok god nemate dva uređaja jedan do drugoga kako biste usporedili, nekakve razlike vi uočiti nećete, odnosno za njih nećete znati. Ja sam performansama Galaxy Note 20 pokretanog Exynosom 990 sa 8 GB RAM i 256 GB interne memorije u potpunosti bio zadovoljan. Dakle, sve što ćete od njega zatražiti, on će odraditi bez muke i bez nekakvog pretjeranog zagrijavanja. Dapače, nešto jače zagrijavanje koje je, by the way, u uvjetima ovih ljetnih vrućina neizbježno na bilo kojem telefonu, više ćete uočiti dok budete koristili njegovu kameru nego dok budete igrali igrice, recimo. Ja sam za potrebe testa, kao i obično, isprobao one standardne igrice, Asphalt 9, PUBG i Fortnite, vrti ih bez problema, lijepo, bez zastajkivanja. Da bi to sve skupa možda izgledalo još ljepše i bolje da je 90 Hz ili 120 Hz zaslon, vjerojatno bi, no oni koji za takvo osvježenje ne znaju, ni ovdje neće primijetiti da je ono niže. Ako se sjećate, još od lani Samsungove S Pen olovke dolaze sa Bluetooth povezivošću kojom se onda uparuju sa telefonom, pa onda ta Bluetooth povezivost osigurava i one nekakve fancy šmenci trikove poput mahanja S Penom kroz zrak kako biste listali kroz sadržaje, okidali fotografije, listali kroz PowerPoint prezentacije i slične stvari. Vidim to kao nešto što je iskoristivo u nekakve poslovne svrhe, dok većina vas to u onom nekakvom standardnom korištenju neće zapravo niti upotrijebiti. U pogledu sigurnosti, biometrije, Samsung ima svoj Knox koji dodatno štiti sadržaj na vašem uređaju. Otključavanje uređaja vrši se ili ovim ultrazvučnim čitačem otisaka prstiju koji radi brzo, nemam zamjerki na njega, a možete koristiti i Face Unlock ako vam je to draže. Jednostavno uključite zaslon, gore vas ova kamera prepozna, to vidite po onoj laganoj animaciji oko kamere i super. Kvaliteta telefonskih poziva kao i obično Samsungovim premium telefonima je odlična, nemam apsolutno nikakvih zamjerki na to, niti na kvalitetu GPS lokacijskih usluga. Ovaj telefon podržava i 5G mreže, pa i to je nekakav ulog u budućnost, trenutno to ja nisam uspio isprobati, no ovako na 4G telefonija i sve ostalo funkcionira odlično. Galaxy Note 20 u odnosu na Ultru dobio je i nešto malo manju bateriju, ali ne značajno manju, ovdje je 4300 mAh, a autonomijom nećete biti nezadovoljni, preko 7 sati uključenog zaslona se može na jednom punjenju izvući, a može se izvući i više, naravno ovisno o tome kako ćete uređaj koristiti. Podržano je 25 W žično punjenje sa punjačem koji dolazi u paketu, negdje oko sati 15, sati 20 mu treba da se napuni do vrha, unutar prvih pola sata napunit će se negdje do 50%, uz to žično punjenje, podržano je i brzo bežično punjenje, 15W sa nekakvim Samsungovim brzim punjačem, a podržava i ono reverzibilno, pa onda na njegovim leđima možete nadopunjavati nekakav pametni sat ili nešto slično što će podržati takav oblik punjenja. Dakle, autonomija po meni nije problem, znam da nekima nikad dosta i da će neki drugi uređaj ponuditi bolju autonomiju, no ja osobno nisam nezadovoljan, meni bi ovo bilo posve dovoljno za jedan intenzivan dan korištenja ili za 2 dana umjerenijeg korištenja. I eto sad, nakon 10 dana druženja sa ovim Galaxy Note 20, ja u principu nisam 100% siguran što je Samsung njime mislio i što su zapravo njime htjeli postići. Za koga je Galaxy Note 20, a za koga je Galaxy Note 20 Ultra? Barem dok ne isprobam Galaxy Note 20 Ultru, ja nekakve značajno velike razlike između ova dva telefona ne vidim, pa bih nekako zaključio da je valjda taj Galaxy Note 20 namijenjen onima kojima je falilo 300 eura da kupe Ultru. Da, Ultra će ponuditi još nešto malo bolje kamere, još nešto malo bolji S Pen i još nešto malo bolji zaslon i ponudit će staklo na leđima, no je li to sve skupa vrijedno tih 300 eura, kažem vam, ne znam dok ne isporubam. Odlučite li se na Galaxy Note 20, pronaći ga možete po cijeni od nekih 6900 kuna, to vam je nekih 930 eura, direktan link bit će u opisu ovoga videa pa ga možete iz Mobis HR naručiti sami. Dobit ćete jako lijep zaslon, odlične kamere, odlične performanse, vrlo dobru pa i odličnu autonomiju, bih rekao, najbolju digitalnu olovku na tržištu i ono, činjenicu da ste kupili Samsungov telefon koji sad onda obećava i 3 ažuriranja Androida u narednom periodu. Tu plastiku na njegovim leđima ne bi direktno stavio nekakav minus stupac, dapače, ona može biti i pozitivna. Staklo će prije pući od ove plastike, a budući da će preko 80% vas ovaj telefon i onako nositi u maski, nemate pojma jesu li ta njegova leđa prekrivena plastikom ili staklom. Eto, dakle, to je onda moj nekakav sud o Galaxy Note 20 za danas. Kad kroz ruke provučem Ultru, možda budem još nekako malo pametniji po pitanju ovoga uređaja, no za sad je to to. 300 eura jeftiniji Galaxy Note 20 Ultra, a sve one koji traže kompaktniji telefon s najboljom olovkom na tržištu, uputit ću na i dalje izvrsni Galaxy Note 10 od prošle godine. Time ću ovu litaniju završiti. Ako vam se video svidio, podijelite ga s drugima, a kako ne biste propustili ništa što se događa ovdje na Smartphone Hrvatska YouTube kanalu, predlažem da se pretplatite na njega, budući da je besplatno, bezbolno, a može biti i zabavno. Vidimo se uskoro u nekom novom videu, stojite mi dobro, ajde bo!